Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su Meraklije televizije Sarajevo, emisija narodne muzike. Budući da je ova emisija danas nešto kraća nego inače, kraća je 30 minuta, to ćemo odmah na početku objediniti dvije rubrike u jednu. Biće to rubrika iz repertoara Zajma Imamovića i Tragom poznate pjesme. Naš stalni stručni saradnik, dr. Munib Maglajević, krenuo je danas tragom poznate pjesme otkako je Banja Luka postala. Dr. Maglajević piše: kada je glasoviti češki melograf, slikar i putopisac Ludvig Kuba započinjao poglavlja o Sarajevu u svojoj knjizi Štivo o Bosni i Hercegovini, poslužio se pjesmom koja započinje stihom otkako je Saraj Bosna postala. Ljepotu i živopisnost negdašnje Saraj Bosne, to je Sarajeva, usporedio je Kuba s ljepotom napjeva ove sevdalinke, koja je u njegovom zapisu ovjekovječila ljepotu izvjesne Doderove Fatime. Da li je Kuba propustio zabilježiti sevdalinku koja započinje stihom otkako je Banja Luka postala ili je ona nastala kasnije, ostaće vjerovatno nepoznato. Tek u svijesti čitavih naraštaja zbivanje ove pjesme vezano je za Banju Luku i u različitim varijantama smjenjuju se imena opjevane udovice neobične ljepote. Naravno, svaki je naraštaj smatrao pravom i vjerodostojnom upravo onu koja se pjevala u njegovo vrijeme. U međuratnom razdoblju, u vrijeme kada je bilo popularno otkrivati identitet opjevanih djevojaka i žena u pojedinim sevdalinkama, u čemu se posebno isticao Hamid Dizdar, tajnu ove pjesme pokušao je otkriti novinar Namik Kulenović u tekstu Postanak naše najlepše sevdalinke. Dakako, bilo je to viđanje jednog naraštaja kojem nemamo razlog osporavati vjerodostojnost, jer ova pjesma nije izuzetak u pravilu da su pojedine sevdalinke prenošene sa ličnosti na ličnost u procesu u kojem je sjećanje na stare aktere u ljubavnim zbivanjima i pojedinim sredinama počinjelo bljedjeti, potisnuto novim zgodama koje su imale svoje vedre ili tužne junake. Toliko o pjesmi, a evo i pjesme. Zajm Imamović. Kako je Banja Luka postala, aman, aman postala, aj nije ljepša udovica ostala, aman, aman ostala. Ljepša udovica ostala, aman, aman ostala. Aj kao što je Džafer Bega Kaduna, aman, aman Kaduna, aj nju zaprosi Banja Lučki kadija, aman, aman kadija. Aj nju mi prosi, a ona se ponosi, aman, aman ponosi. Aj ona neće Banja Lučkog kadiju, aman, aman kadiju. Aj ona hoće Sarajevskog deliju, aman, aman deliju.
sarajevskog deliju. Aman, aman, deliju.